Dan izvrsnosti na Sveučilištu u Mostaru. Poticaj i nagrada najboljima. 45. dani Sveučilišta u Mostaru nastavljeni su dodjelom rektorovih nagrada najboljim studentima i pojedincima u svečanom ruhu Sum galerije u kampusu u Rodoču. Sretan sam za današnji susret, jer je ovo susret nade, nastale na teškom radu vas pojedinaca, teškom odricanju, ali jasnoj odluci da uspijete i da u tom uspjehu budete najbolji. Kao što vi potvrđujete, uspjeh nije nikakva čudesna, nedokučiva, božanska stvar koju mogu postići samo nekih od nas. To je nešto što zaista postoji u svima nama. Samo je važan pristup, ili kako kaže Nelson Mandela, izgleda nemoguće dok se ne završi. A da bi se dogodilo, morala je postojati želja. Jer želja je početna točka svakog uspjeha. I još nešto, morala je postojati spremnost za odricanje i težak rad. 37 nagrada za najboljih 37 sa svih fakulteta Sveučilišta u Mostaru. U ime nagrađenih nazočnjima se obratila studentica Medicinskog fakulteta Matea Galić, ističući kako studente ovakve nagrade motiviraju za daljnji napredak i učenje. U svojim studentskim danima, a složit će se i kolege sa mnom, često sam znala reći ne mogu, moram učiti. Upravo ta fraza dovodi nas do današnjeg dana, današnjeg trenutka, današnjeg osjećaja ponosa i želje za dodatnim uspjehom. Mi, ovdje prisutni nagrađeni studenti, odabrali smo jedan drugačiji put studiranja. Kažu, ako se nalazite na teškom i trnovitom putu ka uspjehu, budite sigurni da ste na pravom putu. Ovaj današnji događaj je upravo taj pravi put. Nas ovdje 37 ponosno sveučilište u Mostaru. Ponosno svih profesora koji su prošli kroz naše vrijedne trenutke studiranja. Te sam i ovaj rezultat i njima daje vjetar u leđa za buduće generacije sveučilišta. Njihova predanost, sposobnost, iskustvo, spoj su koji zasigurno rezultira velike mogućnosti za naša stručna usavršavanja. Na svečanosti rektor sveučilišta profesor dr. Zoran Tomić dodijelio je i posebna priznanja u znak zahvalnosti za očuvanje i razvitak sveučilišta, promociju sveučilišta te nagrade za sportske uspjehe. Zajednička fotografija za kraj. Trenutak za pamćenje da se na sveučilištu u Mostaru izvrsnost primijeti, nagrađuje i potiče.